Peti dan u kolovozu poseban je dan za sve hrvatske branitelje. S ponosom ga pamte i osječki dragovoljci. Mi inače to organiziramo da se ne zaboravi. Najbitnije je nama da hrvatski branitelji se još uvijek sjećaju i oni su ti koji prinose na mlada pokoljenja to sjećanje na Domovinski rat, na dan pobjede, dan domovinske zahvalnosti kada su hrvatski branitelji izvojavali najveću pobjedu. Raduje članove udruge da posljednjih godina do ovog datuma sve više drže i njihovi sugrađani. Primjećujemo da u odnosu na ranije godine, da je prošle godine bilo mnogo bolje. Ja živim isto u tom dijelu grada, ima sve više zastava, ljudi ipak sve više cijene te povijesne datume, naročito dan pobjede, ali mi želimo potaknuti da to još više cijene i da naprave nešto, mali korak u tom smislu. Iz tog razloga i ove će godine osječki ogranak Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata posebno obilježiti ovaj dan. Vidimo da u zadnje vrijeme sve se više organizira elitistički neki način obilježavanja. Znate, malo je branitelja, malo je građana i mi želimo da to održimo i to već 16. godinu zaredom održavamo, da se građani druže sa braniteljima, sa mladima i da na neki način pokušamo i prenijeti dio te istine u Domovinskom ratu. Kao i svake godine priprema se i poseban program na Streljani Pampas. Imamo uvijek sličan program. Jedan mali kulturno-umjetnički program, nakon toga druženje hrvatskih dragovoljaca, branitelja i domoljuba i igranje belota, šaha, dvije discipline streljaštva. Aktivni su članovi ove udruge tijekom cijele godine, tako se već planiraju i sljedeća bitna obilježavanja. Hodošćašće za Vukovar povodom dana sjećanja i to nam je jedan veliki prigoda i tu smo napravili velike pomake. Naime, uspjeli smo organizirati zajedno sa jednom gospođom Gabrielom Poslom, uspjeli smo organizirati srednjoškolice i studente i mi svake godine imamo od 500 do 700 hodočasnika koji pješke idu odavde sa Zelenog polja do Vukovara, do memorijalnog groblja. Svrha svega je zajedništvo, to je ono što ih je držalo 90-ih, a to, kako kažu predstavnici udruge, žele imati i danas.